Pozdrav i dobrodošli na kanal Best Tools. U današnjem videu imamo unboxing i testiranje univerzalne škare makaze proizvođača Wolfcraft. Pa ostanite s nama u nastavku videa. Kao što smo rekli u uvodu, u današnjem videu testiramo univerzalne makaze, odnosno škare proizvođača Wolfcraft. Ovo su škare koje su, hajmo reći, namijenjene za sve vrstu materijala koji su od gume, plastike, od konopaca, drveta i ostalih sličnih materijala. Kao što možemo vidjeti na pakovanju, znači ovdje piše Mega Cut, gore u desnom ćošku je kataloški broj makaza, proizvođač Wolfcraft. Ovdje možemo vidjeti da piše Extra Power kao ekstra snažno. Na malim sličicama možemo vidjeti ovdje da imamo znači kajševe, crijeva za vodu. U lijevom, odnosno ćošku, ovdje vidimo jedan dio retisona, tepiha, crijeva, konopci i sve ostalo. Na samom pakovanju možemo vidjeti da dobijete jedan rezervni nožić. Dužina nožića je 61 mm. To su vam znači standardni oni trapezni nožići koji se mogu kupiti. Sa druge strane također možemo vidjeti znači da može rezati kajševe, ruže. Ovdje vidimo kako se mijenja nožić i gore kao ovaj sigurnost. Sada ćemo otvoriti makaze da vidimo kako one zaista djeluju. Nožić nam je ispao. Evo ga. Znači makaze ovako izgledaju. Ovdje možemo vidjeti da je upisano Wolfcraft. Makaze same po sebi djeluju vrlo nježne i mekane na pritiskanje, a u stvari čvrste. Vidimo gore da je ručka ergonomirana, odnosno kao gumirana, za bolje i lakše držanje da ne klizi. Što još možemo primijetiti ovdje, to jeste safety lock, odnosno zaključavanje makaza. Izuzetno dobra stvar, što ima i na većini makaza. Ovdje isto možemo vidjeti ovaj sigurnosni pin. Ovdje možemo vidjeti da ima oprugicu koja vrši povrat makaza kada vi pritisnete. Sada ćemo vidjeti kako se mijenja nož na ovim makazama. S ove prednje strane možemo vidjeti da ima 3 vika. Sa druge strane su 3 matice koje drže te vike. Pa hajmo da odvrnemo da vidimo kako se zaista mijenja nož na ovim makazama. Da li je nešto komplikovano ili je vrlo jednostavno. Usput dok odvrćemo ove vike i gledamo kako to izgleda da se zamijeni nož na makazama, reći ću vam tačnu cijenu ovih makaza. Cijena ovih makaza je 23 marke. Znači možete i naći kod svih ovlaštenih distributera Wolfcraft ručnog alata. Tako da koja god radnja prodaje Wolfcraft trebaju da imaju ove makaze u prodaji. Cijena samih makaza govori da su kvalitetne. Samo malo da vidimo što se tiče zamjene. Možemo vidjeti nož se vadi. Ovaj dio ovdje. Aha, to je to. Ovo se bukvalno samo svuče. Ovako to izgleda. Znači ležište gdje nož dođe. Ovo nam je poklopac. Što se tiče zamjene noža, djeluje vrlo jednostavno. Znači kad odvrnete ta 3 šarafa, matice vam ostaju tu, one ne ispadaju, ne gube se. Što se tiče postavljana,
To ćemo sad vidjeti kako se vraća. Možemo još primijetiti ovdje da na ovom sigurnosnom pinu isto imamo jednu oprugicu. Evo gore. Jednu oprugicu. Što se tiče noža, ovdje možemo primijetiti da na nožu piše da je Wolfcraft Inox. Kao što sam rekao u uvodu videa, znači 61 mm je debljina noža. Ove možete noževe naći bilo gdje. Stavite nožić u ležište. Stavimo poklopac. Vratimo vike. Jedan po jedan. Dotegnemo i onako čisto sa osjećajem, ne previše, jer nema potrebe, oni imaju svoje ležište, čisto da ovaj poklopac samo poklopi drugi dio dole svog ležišta. Eto, to je to što se tiče zamjene noža. Makaze vidimo da su veoma fino napravljene. Sada ćemo uzeti malo testirati da vidimo šta sve ove makaze mogu da sijeku i kakvi će to rezovi biti sa ovim makazama. Što se tiče testiranja, znači za današnji test univerzalne škare, odnosno makaze proizvođača Wolfcraft, smo pripremili par stvari koje obične makaze ne mogu presjeći. Sa desne strane možemo vidjeti 6 vrsta konopaca, znači neki 6 mm, 8, 10, 12, 14 i ovo mislim da je oko 20 mm debljina konopca. Sa lijeve strane možemo vidjeti crijeva, znači ovo prvo je 5 mm plastično, drugo je 12 mm mislim isto plastično, treće je 12 mm silikonsko, četvrto je sa 2 sloja, kao što možemo vidjeti ovdje 2 sloja gumirana i imamo kao neka vlakna. Peto nam je isto 2 sloja gumirano plus vlakna, ovo je crijevo od plina. Šesto crijevo isto također, malo čvršće i grublje u odnosu na ovo crijevo. I sedmo crijevo je sa 2 sloja plus vlakna. Sada ćemo jedno po jedno sjeći da vidimo šta ove makaze zaista mogu. Prvo što ćemo presjeći sa ovim makazama jeste konopac debljine 6 mm. Znači da vidimo, sasvim lagano, jednostavno i u biti bez ikakvog pritiska je presjeklo konopac od 6 mm. Idemo dalje. Konopac od nekih 8 mm. Da vidimo. Bez ikakvog pritiska. Znači, bukvalno samo sam prislonio ruku na to i pogledajte samo tog reza. Znači, precizan, ravan, bez ikakvih sa strane opiljaka ili slično. Ovo je smiješno, mislim, ovo za ove makaze je lagan posao. Treći na redu je konopac 10 mm koji je ispleten dosta. Vidimo ovdje, znači da je rezan sa skalperom. Da vidimo šta to ove makaze mogu raditi. Pogledajte. Znači bez ikakvog pritiska makaze su osjekle konopac debljine 10 mm. Fantastično. Dalje. 12 mm. Hajmo reći ovo je kao neki plastični konopac. Da vidimo šta može s njim. Veoma uspješni rezovi. Također pogledajte, znači ravno, bez ikakvih opiljaka. Četvrti konopac je
otprilike nekih 12-13 mm, da vidimo šta ove makaze mogu na ovom konopcu. Izuzetno lagano. Pogledajte. Peti, po meni i najzahtjevniji konopac, koji je nekih 20 do 22 mm. Da vidimo da li ove makaze mogu presjeći ovaj konopac. Pogledajte. Znači, bez ikakvog napora, bez ikakve sile, jednostavno u sekundi su presjekle konopac debljine nekih 20 do 22 mm. Što se tiče konopaca, ove makaze su pokazale da su i više nego dobre, u stvari odlične makaze. Sada prelazimo na crijeva. Znači, prvo na testu crijevo je plastično FI 5, mislim da je 5 mm. Plastično crijevo. Da vidimo kako režu. Nevjerovatno. Znači, bukvalno nisam ni pritisnuo makaze, su osjekle crijevo i to pogledajte, znači ako možete samo da, evo, pogledajte rez. Znači, ravno, precizno, bez ikakve sile ili bilo čega. Drugo crijevo, također plastično, sa nekom stjenkom 1,2 mm, FI 10 ili 12, nisam baš siguran. Da vidimo šta može sa ovim crijevom. Također, vrlo lagano, jednostavno i precizno. Treći na testu nam je silikonsko crijevo debljine FI 12. Evo, pogledajte. Pogledajte samo kakav rez napravi sa veoma malim pritiskom na ručku makaza. Dalje, imamo crijevo koje je, možete vidjeti, znači u 2 sloja, plus između ova 2 sloja imamo kao armirana vlakna. Ovo je crijevo vrlo zahtjevno za sjeć sa bilo kojim makazama, kliještima ili ne znam, nija skalperom, pa da vidimo šta to mogu Wolfcraftova univerzalna kliješta, odnosno makaze ili škare. Nevjerovatno, pogledajte. Znači, kakva preciznost, kakva lakoća sječenja, kakva ravnoća, apsolutno impresivno. Sljedeći crijevo koji je na testu je crijevo za plin. Ono možemo vidjeti da nam je unutarnja stjenka gumena deblja, pa imamo isto kao neka vlakna i još jedan sloj spolja gumiran. Znači, i ovo je vrlo zahtjevno crijevo za sjeći bilo čim. Pa da vidimo šta to mogu ove Wolfcraftove škare. Pogledajte. Pogledajte samo rez. Samo malo. Evo ga, pogledajte. Znači, precizno, ravno, bez ikakvih opiljaka sa strane ili bilo čega. Samo malo da vam pokažem. Znači, ovaj dio, ovaj komad je rezan sa skalperom. Evo, pogledajte. Znači, kako je to neravnomjerno, bukvalno trgano je u odnosu na ovo. Evo. Zaista nevjerovatno. Dalje. Također imamo još jedno crijevo koje je vrlo čvrsto za razliku od ova dva crijeva. I ono je veoma zahtjevno. Ovdje možemo vidjeti kako je rezano skalperom, da je to neravnomjerno, trgano, bukvalno jedva osječeno. Da vidimo šta to mogu makaze Wolfcraft. Pogledajte. Nevjerovatan rez sa tako malo snage i pritiska. Fascinantno. I posljednje crijevo koje je ostalo, znači to je armirano crijevo, gumeno, silikonsko, kako već. I ovo isto zahtjevno crijevo za rezat bilo čime. Možemo vidjeti evo ovdje kako je skalperom rezano, da je to neravnomjerno, trgano. Da vidimo šta to mogu Wolfcraftove makaze. Nevjerovatno. Pogledajte.
Znači, bukvalno kao kroz sir prolazi. Ovo je nevjerovatno. Što se tiče testa, znači crijeva i konopaca, uvjerili smo se da su ove makaze i više nego dobre. Bukvalno makaze su perfekcija. Šta me još zanimalo? Znači, našao sam kablo presjeka 3 puta 1,5 licnosti, da vidim da li može ovo kablo da presječe. Pogledajte. Pogledajte. Bukvalno kablo sječe kao da je margarin. Makaze su fascinantne. Još jedna stvar koja mi je stvarno zanimala da vidimo što se tiče drvene palice debljine Fi 6, kako će se pokazati na ovom. Pa hajmo probati da vidimo kako može rezati drvenu palicu debljine Fi 6. Nevjerovatno. Pogledajte. Znači, bez ikakvog pritiska, bukvalno samo se nasloni, reže drvenu palicu. Što se tiče testa makaza, stvarno me zanimalo da vidimo do koje granice ove makaze mogu ići. Pa sam nam tu još pripremio, znači, kanalca za kablove samoljepljiva 16x10 i cijev za vodu, pola cula plastična, koja je, možete pogledati stinka kako izgleda debela. Za ovo postoji specijalna kliješta koji se ovo reže. Pa da vidimo kako to Wolfcraftove univerzalne makaze, odnosno škare, režu i kanalce za kablove. Pogledajte. Znači, nevjerovatno. Prvo, što odrežu sa takvom lakoćom. Drugo, pogledajte. Znači, taj rez je vrlo precizan i ravan. Znači, najzahtjevnije za ove makaze, da vidimo do koje granice mogu ići. Imamo cijev za vodu, pola cula, debljine stinki negdje oko 3,5 mm. Pa da vidimo da li ove makaze mogu presjeći ovu cijev. Znači, ovdje treba nam malo više pritiska, ali bukvalno okretajući same makaze, pogledajte. Znači, makaze nisu posustale ni na cijevi od vode pola cula. Nevjerovatno. Zaista nevjerovatno. Zaključak na kraju makaza proizvođača Wolfcraft. Znači, ovo su univerzalne makaze, odnosno škare od Wolfcrafta po meni. Ovo su najbolje makaze što postoje što se tiče, znači, univerzalnih makaza za sječenje. Vidjeli smo, znači, možete evo vidjeti ovamo sa desne strane koje sve materijale su ove makaze sjekle i sa kakvom lakoćom. Čak smo, znači, sjekli i drvo Fi 6, cijev za vodu pola cula debljine stinki 3,5 mm, kanalce za kablove, crijeva za plin, crijeva za zrak, crijeva za vodu, sve moguće materijale, kablo 3 puta 1,5 su ove makaze rezale bez ikakvih problema i sa takvom lakoćom. Samo još jednom da napomenem, znači, što se tiče makaza, cijena makaza je 23 marke i možete ih naći kod bilo kojeg ovlaštenog distributera, prodavača Wolfcraft opreme. U opisu videa ostavit ću vam par linkova gdje možete, ako vas zaista zanima, pronaći ove makaze, da im naručite, kupite, jer makaze su zaista fenomenalne. To bi bilo sve u današnjem videu. Vidimo se u nekom od narednih videa. Pozdrav!